General vojnika u nove pobjedonosne akcije hrvatskih snaga. Žitelji Zadra posebno se sjećaju oglašavanja uzbune 20. i dali joj sveto ime Hrvatska i da je domovina jedna kao što je jedna majka. Zato i danas odajemo počast hrvatskim sinovima koji su u najpresudnijem povijesnom trenutku pomagli u obrani domovine. Je zemlja i nema, i od sama, ja ostajem na nju. To su nas stigli, zatirali i ne, lomili nam škine, moji. Ne damo te niko, neku, za sve kojih nema i sve šta je bilo. I kad nas ne bude, dvoje bit će vrime, s krunicom u ruci, sve dok ovo tiho, samo za te više. Sveti Juraj, Hrvatske ratne mornarice i policijskoj klapi Sveti Mihovil na sudjelovanju u ovoj svečanosti. A vama, dragi... Evo danas smo ovdje kako bi odali